Pa moja supruga je zaposlena i prijavljena sve u skladu sa zakonskim okvirom, kao i brojni drugi djelatnici u privatnim firmama, u kako privatni poduzetnici posluju, i tu ne vidim apsolutno ništa smisla. Nije varanje države? Ne, uopće nije varanje države. Varanje države je kad je nešto protuzakonito. Onda je to varanje države. Ovo nije protuzakonito, ovo je u skladu sa zakonom i ne može nikako biti varanje države. Želim reći da je zaposlena na radnom mjestu sa uvjetima koji su u skladu sa zakonom. Kakva je to poruka poslovne zajednice? Pa, poslovna zajednica... Kakva je poruka svim građanima? Poslovna zajednica i poduzetnici u istim ili sličnim situacijama se ponašaju, ja vjerujem, u velikom dijelu potpuno isto. S druge strane, ja sam u velikom dijelu svoje poslovne karijere plaćao iznimno visoke poreze na dohodak, doprinose i tako dalje, i nisam se na to žalio. Opet, zato što je to bilo u skladu sa zakonom. Želite mi reći da je onda sad ok, da možda ne plaćate na nivou, možda u mogući radnog mjesta bilo uopće, nego da plaćate najmanji mogući iznos, zato jer ste se u životu naplaćali porez za ovoj državi koja ima visoke poreze. Ne, nego samo kažem da je ok plaćati poreze u skladu sa zakonom.